I veliki pozdrav svima ljudi, ja sam Juske i dobrodošli u novi video. U današnjem videu ću da vam pokažem 5 najčudnije djece na svijetu. E sad, među hiljadama i hiljadama djece koje se svakodnevno rađaju širom svijeta, rodi se i po koje dijete koje se razlikuje od takozvane normalne djece, bilo da je u pitanju fizički izgled ili psihički izgled, odnosno intelektualne i mentalne predispozicije. Međutim, odmah na početku da vam kažem, ja ću se u ovom videu voditi više fizičkim izgledom, odnosno njihovom fizičkom pojavom. Obavezno stisnite subscribe, uključite zvonce i neka ovaj video sakupi 6542 lajka ako želite još ovakvih klipova, naravno, i zapratite me na Instagramu @justinjuske i da, bez da više dužim, idemo na ovaj video. Uživajte! Ne, ovo nije nekakav mudri starac iz nekih filmova i priča. Ovo je 7-godišnji Bajezid Hosein iz Bangladeša. On pati od veoma rijetke bolesti poznate kao progerija, zbog čega ubrzano stari, to jeste stari 8 puta brže nego drugi ljudi. Ujedno ima još jednu rijetku bolest pod nazivom kutis laksa, zbog čega njegova koža visi. Njegovi zdravstveni problemi su mnogi, od bolova u zglobovima do slomljenih zuba. Bajezidova majka Tripti je bila jako iznenađena kada ga je rodila. Ona je u to vrijeme bila tinejdžerka. Doktori nisu znali šta uraditi. Rekli su da nikada nisu vidjeli takvu bebu. Zbog njegovog izgleda, Bajezidovi vršnjaci su ga često čudno gledali i uvijek su ga izbjegavali. Djeca se jako boje igrati sa njim, tako da ne može ići u redovnu školu. Kao što sam rekao na početku, na prvi pogled, Bajezid izgleda kao vrlo nizak starac sa mnogo mudrosti u svojim tužnim, naboranim očima. Međutim, komšije su se navikle na njega te su mu dali nadimak. Starac. Dječak provodi svoje dane igrajući se sa igračkama i crtajući, te i pored njegovih fizičkih razlika, Bajezid je veoma inteligentan. Bajezid, nažalost, vjerovatno neće dugo živjeti, jer djeca oboljela od progerije u prosjeku umiru oko 13. godine od srčanih udara. A sada slušajte ovo. Znači, 21-godišnja Babita Ahirvar je prošle godine rodila bebu sa dvije glave i tri ruke. Dobro ste čuli, ona i njen suprug Jašvant Ahirvar izjavili su kako su bili šokirani kada su vidjeli bebu. Nismo mogli vjerovati svojim očima, bili smo u šoku. Indijski doktori koji su obavili porod rekli su kako ništa slično nikada nisu vidjeli. Pretpostavlja se da je riječ o rijetkoj modifikaciji blizanačke trudnoće u kojoj blizanci dijele sve vitalne organe, uključujući i srce, ali imaju dvije glave. Roditelji Babita i Jašvan vjenčali su se godinu dana ranije i sa nestrpljenjem su čekali prvo dijete, a dočekao ih je zmaj. Doktori su im rekli da čekaju spojene blizance. Osjećaji su bili pomješani. Kada mi je sestra dala bebu u naručje, mislio sam kako je riječ o blizancima, ali kada je skinula peškir, bio sam šokiran da vidim da naše dijete ima dvije glave i tri ruke, rekao je otac. Jedanaestogodišnja Charlotte Garside iz Velike Britanije je najmanja djevojčica na svijetu. Naime, ona je visoka svega 68 cm, odnosno malo više nego novorođenče. Ona izgleda poput porculanske lutke, kao ona lutkica u dječjim kolicima i ljudi je uvijek zovu beba Charlotte, ali ona nije beba. Ona je 11-godišnje dijete, kazala je njena majka Emma. Charlotte pati od poremećaja rasta, odnosno oboljenja koje se naziva patuljasti rast. Kada je rođena, imala je svega 2 kg. Međutim, uprkos svojoj veličini, malena Charlotte vodi normalan život kao i sva ostala djeca. Odlazi u školu i pohađa kurs jahanja. Ona je veoma radoznala. Plašila se da bi je djeca u školi mogla povrijediti, ali srećom dobro se snalazi, a i nije toliko osjetljiva kako se čini na prvi pogled, istakao je njen otac. Iako je proglašena najmanjom djevojčicom na svijetu, Charlotte nije službeno upisana u Guinnessovu knjigu. Također, doktori ne mogu sa sigurnošću reći hoće li i koliko će uopšte još djevojčica rasti, ali njena majka je sretna što je Charlotte živa i što se svakodnevno bori da vodi normalan život i komunicira sa svima.
Možda su neki od vas čuli za ime Aleksandra Siang. Ona je prošle godine postala popularna na društvenim mrežama zbog svog izgleda. Naime, ova 15-godišnjakinja sa Filipina je specifična zbog toga što njena građa tijela nikako ne ide zajedno sa njenom facom i visinom. Visoka je samo 146 cm. Na prvi pogled, mnogi ljudi misle da ona ima 8 do 9 godina. Međutim, kada vide ostatak njenog tijela, tu često dolazi do zabune kako je moguće da jedna 8-godišnja djevojčica ima ovako razvijeno tijelo, čime se ova djevojčica hrani. Ovo nije moguće, ovo je Photoshop. Kakav poremećaj ima ova djevojčica su samo neki od komentara koje je dobijala na svojim društvenim mrežama. Ono što je još zanimljivije jeste to da ona zapravo nema nikakav poremećaj, što mnogi misle, u potpunosti je zdrava i mentalno i fizički sposobna. Šta vi kažete za Aleksandru, da li ste i vi fascinirani njenom pojavom? Sedmogodišnji Ripon Sarker iz Dake u Bangladešu se rodio sa rijetkim poremećajem zbog kojeg su mu ruke i noge prekrivene krastama. Nesretni Ripon ne može ni jesti ni hodati samostalno, ali doktori su optimistični i kažu kako je moguće zahvatima ublažiti njegove probleme. Riponovi simptomi su jako slični onima od Abula Bajandera, onog lika kog nazivaju čovjek stablo. Ne znam da li ste vidjeli njega i njegovo stanje, ali uglavnom slično je kao Riponovo. Dječak je skoro i primljen u bolnicu, i to u istu bolnicu gdje je operisan Abul. Jako smo optimistični, Abulova situacija je bila puno gora. Dječakova situacija je takva da će biti potrebno puno manje operacija, rekla je doktorica Samantha Lal Sen. I to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Sada što se tiče Instagram pozdrava, njih dobijaju Miloš Kosta, Rejhan Ejupović, Jana Micić, Emica, Matej Lončar i Kenan. A ako i vi želite pozdrav u nekom od narednih klipova, obavezno me zapratite na Instagramu.